Ja se sada pitam i upućujem pitanje našoj vladi Republike Hrvatske i svima nadležnima koji su za to pitanje važni. Što ste učinili po pitanju rada općinskog vijeća općine Josipdol? Da li postoji pravni okvir i forma koja se mora zadovoljiti da bi općinsko vijeće napokon bilo raspušteno te da bi mogli ići u nove izbore?